pažnju pridati Zagrebačkoj crkvi, budući da je njezin nadbiskup metropolit, naš časti brat, kardinal Svete rimske crkve, Josip Bozanić, zbog poodmakle dobi, žarko zamolio da mu pravovremeno nađemo nadbiskupa koadjutora u upravljanju povjerenoga mu stara. Tako mi svraćamo svoju misao na tebe, časti brate, koji već veliki marom razboritošću i obiljem nauka obnašaš biskupske dužnosti. Opazivši dakle ove, kao i ostale tvoje primjere pastoralne brige, držimo te prikladnim za vršenje ove službe. Stoga ispunine naše apostolske zasvici, čuvši savjet dikasterije za biskupe, tebe, razriješivši te veze s metropolitanskim sjedištem splitsko-makarskim, imenujemo zagrebačkim nadbiskupom koadjutorom sa svim udjeljenim pravima i danim odgovarajućim obvezama. Zagrešćim zagovornim primamo kod Oca, Isusa Krista, radovi. On je pomirnica za grijehe naše i ne samo naše, nego i svega svijeta. Grijehe, Gospodine. Odnosno iskustvo da postoji stvarnost koja ih nadilazi. No tu su stvarnost ljudi nisu mogli definirati dok Bog u svojoj ljubavi nije poslao svoga sina i objavio samoga sebe. U Isusu Kristu Bog je izrekao sve o sebi, izrekao je što misli o čovjeku i što želi za čovječanstvo. Čovjek je iz ljubavi stvoren i u ljubavi i po smrti Boga čovjeka Isusa otkupljen. Okupili smo se u vrijeme uskrsnih radosti, kada razmatramo i navještamo središnju poruku kršćanstva, Isus Nazarećanin jest Bog i Gospodin koji je pobjedio smrt.